Što čini Sveti Duh? A kad on dođe, pokazat će svijetu što je grijeh, što li pravednost, a što osuda. Ivan 16:8. Posredstvom moćnog djelovanja Svetog Duha, Sotonina se vlast nadvladava i pokorava. Sveti Duh je taj koji osvjedočava o grijehu i izbacuje ga iz duše uz čovjekov pristanak. Potom se um dovodi pod novi zakon, a to je kraljevski zakon slobode. Isus je došao raskinuti lance ropstva duše grijehu, jer grijeh može odnijeti pobjedu samo kada se uguši sloboda duše. Isus je posegnuo do samog dna ljudskog jada i patnje i njegova ljubav privlači čovjeka k njemu. Posredstvom Svetoga Duha, on uzdiže um iz poniženja i utvrđuje ga za stvarnost vječnosti. Kristovim zaslugama čovjek dobiva mogućnost da iskoristi najuzvišenije sile svoga bića i izbaci grijeh iz svoje duše. Sveti Duh nikome ne laska, niti djeluje prema planovima bilo kojeg čovjeka. Ograničenim grešnim ljudima nije dano da upravljaju Svetim Duhom. Kada Sveti Duh dođe kao onaj koji kori, kroz bilo kojeg ljudskog posrednika kojeg Bog odabere, čovjekova je dužnost poslušati njegov glas i izvršiti što se od njega traži. Ne nalazimo se na istom mjestu kao naši očevi. U ovim posljednjim danima obasjava nas veće svjetlo. Bog nas ne može prihvatiti niti mu možemo odati čast, dajući mu istu službu i radeći isti posao koji su radili naši preci. Da bismo se pojavili bez krivice pred Bogom, moramo u naše doba vjerno slijediti naše svjetlo i pokoravati mu se, kao što su oni vjerno slijedili i pokoravali se svjetlu koje je njih obasjavalo. Naš nebeski Otac zahtijeva od svakog pojedinog člana svoje crkve vjeru i rodove u skladu s danim svjetlom i milošću. Bogu nije prihvatljivo ništa manje od toga. Nema pomoći čovjeku, ženi ili djetetu koji ne žele slušati i vršiti glas dužnosti, jer glas dužnosti je Božji glas.